pogoda je zapravo ispod ovoj konstelaciji stvari, to je politička odluka. Međutim, ono što nas više brine, sada dolazi izbori i još nekih ustanova, tako da tu će dosta biti, dolazi i SOA, dolazi i Hrvatska centralna banka, evo HANFA je sada također. Ono što nas brine u toj perspektivi državnog odvjetništva jest da je premijer Plenković sa svojim ponašanjem zapravo obezglavio sve one važne institucije koje bi trebali biti korektivni faktor u hrvatskom društvu. Primjer je recimo, evo, državno odvjetništvo, USKOK nema svoj epilog, državna revizija se tretira kao da su to određeni službenici, a također su ustavna kategorija kao i centralna banka, i vidimo ovu situaciju sa sucima, što mi u MOST-u smatramo da je samo nastavak onog skandala, odnosno cijele one krize koje je vlada imala sa pravosudno-administrativnim aparatom prošle godine kada je bila i ona afera Plin za jedan cent. Jedna osoba ne rješava problem, ali ono što smo samo vidjeli da premijer države i oko njegova okolina nema namjeru razrješavati i osnaživati institucije koje bi trebale ulaziti u koštac prije svega sa korupcijom, što nas rastužuje, i ne samo zato što je to sad izborna godina pa to nekako očekujemo, nego istim će nastati pustopoljina, odlazak mladih, odlazak ljudi koji kao glavni razlog odlaska zapravo navode korupciju i nezadovoljstvo, jer se nisu mogli ostvariti u matičnoj zemlji gdje smo, evo, danas smo to dotaknuli, gdje smo rasli, gdje smo se ostvarivali, gdje smo se educirali, da onda moramo budućnost tražiti po nekim europskim zemljama. To je ono što je suština svega. Sad, ovaj državni odvjetnik kao takav neće puno promijeniti i ne očekujemo da će ići u smislu ulaska u koštac sa onim najbolnijim stvarima našeg društva. Vaša saborska kolegica Samira Benčić kaže da je gospodin Turudić umješan u tri velike afere u Hrvatskoj, vezano za gospodina Kovačevića, gospođu Rimac, bivšu Rimac, i gospodina Mamića. Vidite li vi nekakav problem u tome? Pa vidimo, on se izjašnjavao po tom pitanju, gdje čak i nije negirao dakle, svoja prijateljstva sa tim ljudima. A opet, s druge strane, mi smo mala država. Mi smo svjesni činjenice da je u Hrvatskoj nemoguće, barem preko jedne ili dvije osobe, da vi ne znate nekoga. To je, premali smo, pogotovo koji smo u javnom životu, i vi novinari, i mi političari, a s druge strane i suci, nemoguće je ne znati. Ali je isto tako premala koincidencija da su to upravo ljudi koji su završili pred pravosudnim organima i da je na neki način pogodovano, što je i Sandra Benčić govorila, u Hrvatskom saboru. Da, brine nas to, ali kažem, Turudić kao takav neće sam donijeti promjene, jer i ostale institucije koje bi trebale korigirati naše društvo su obezglavljene s namjerom da jednostavno se ti političari koji to sve vode mogu ponašati tako kako se ponašaju. Slažete li se da je ovo daljnje urušavanje institucija, kada govorimo konkretno o državnom odvjetništvu? Je, definitivno. Mi ne vidimo da će sad Turudićev odabir da će dovesti do određenog promjena. Prije svega nemamo USKOK, nemamo državnu reviziju koja je isto obezglavljena. Uzmite primjer recimo Hrvatske energetske regulatorne agencije koju Plenković ne donosi upravno vijeće, a zapravo je trebao nakon afere Škugor. Dakle, koji god se uzmite sada HANFA, gdje imate primjer da Sandra Švalje, kao viceguvernera Hrvatske narodne banke, besramno iznosi lažne stavove i ne govori istinu pred najvažnijim odborima, to su odbor za financije i HANFA, i to u funkciji svjedoka. Znači, koji god segment da zapravo uzmete, ta, ajmo to reći, elita se ponaša doslovno kao da su nedodirljivi, jednostavno ih zakoni države ne jednostavno ni doživljavaju te zakone države. Prema tome, kad me pitate za Turudića, ne vjerujem da će njegov odabir nešto tu posebno promijeniti, nego smatram da će jedina promjena biti zapravo parlamentarni izbori, gdje će morati doći politička kazna za ovakvo ponašanje.